Ja sam Slavica, ja sam dizajnerica i ilustratorica i autorica sam društvene igre za djecu Čiribiri bajka. Od malena sam bila jako kreativno dijete, voljela sam izrađivati svoje svjetove i crtat. I onda sam dobila malenu sestru, 11 godina mlađu, koja mi je bila veliki poticaj jer je ona zapravo imala poteškoća u izražavanju i bila je jako stidljiva. Kada sam krenula na faks za diplomski rad sam se odabrala baviti istom tom temom. Odlučila sam napraviti edukativni alat koji će biti pomoć djeci u razvoju. To je igra pripovijedanja kroz koju djeca cijelo vrijeme, pripovijedajući svoju bajku, vježbaju govorne jezične vještine, vježbaju izražavati emocije, jer kroz različite probleme oni tvore zapravo svoje negativce u priči i nalaze načina kako ih pobijediti. Također, igra potiče kreativnost i maštu kod djece i sve zadatke koje unutar igre moraju rješavati, zapravo ih potiču da razmišljaju izvan okvira i uvijek kreiraju novo rješenje sa elementima koji su možda na prvu nepovezivi, ali djeca tu iskoriste svoju maštu i budu genijalno kreativni. Igra je kooperativna, što znači da nema natjecanja i prijatelji, odnosno obitelj unutar igre, moraju surađivati da bi zajednički rješavali događaje i moraju poštovati tuđe ideje. Čiribiri bajka pruža vođenu strukturu igre i zapravo roditeljima pruža sigurnost i alat s kojim se mogu igrati s djecom, a naravno kad se bavimo s djecom, kad im posvetimo vrijeme što je najvažnije, tu dolazi do zbližavanja, do podrške. Igra je nastala baš iz potrebe uključivanja odraslih u dječju igru. Često ljudi govore da nemaju vremena nakon posla i kad imaju vremena onda ne znaju što bi se igrali s djecom i kako bi se igrali, jer kad odrastemo, nažalost, zaboravimo kako se igrati. Ja se zovem Patrik i imam 10 godina. Imam doma tu igru tu Čiribiri bajku igram sa mamom, tatom, sestrama i bratom. Najviše mi je fora kad ja prepričavam ili tako nešto što se dogodilo, događaj. Jako smo ponosni jer igru preporuča Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Čiribiri bajka je osmišljena da djeca uz nju odrastaju. Nije nekakva repetitivna igra koja će djeci nakon 1. ili 5. igranja dosaditi, nego uvijek ima nešto novo, krije pregršt bajke u sebi, a imamo i 3 razine igranja kako bi se mogla prilagoditi različitim uzrastima i vremenu trajanja koliko djeca zapravo imaju pažnje.